Zahvaljujem se Marija, dragi gledatelji televizije Zapad, dragi vjernici. Danas 25. ožujka crkva slavi nedjelju muke gospodnje ili kako je češće zovemo cvjetnica. Danas će se u našim crkvama čitati ili pjevati dugački izvještaj o muci gospodnjoj, najčešće će to biti u pjevanom obliku po ulogama, no zbog formata i kratkoće ove naše nedjeljne poruke, ove emisije, mi ćemo pročitati čitanje iz poslanice svetoga Pavla, apostola Filipljanima. Krist Isus, trajni lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe oplijeni uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik. Ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist jest gospodin, na slavu Boga Otca. Evo, braćo i sestre, danas na cvjetnicu započinjemo promatranje misterija muke, smrti i uskrsnuća gospodinova. Isus Krist došao je na svijet da nas spasi, da donese spasenje i vječni život palom čovjeku koji je po grijehu otpao od Boga i po grijehu sam sebe osudio na smrt. Neposlušnost Božjoj volji je izvor grijeha, izvor nedaća, izvor smrti, a poslušnost njegove volji je put spasenja. I stoga Isus poslušan do smrti, opljeni sam sebe. On koji je bio Bog, postaje čovjekom, odriče se svoga božanstva, postaje jedan od nas, da bi nas mogao po tijelu, po krvi, po svojoj ljudskosti spasiti. Mi ljudi, da bismo baštili to spasenje, trebamo se naučiti potom Isusu poslušnome poslušnosti Božjoj volji. Odriči se našeg neposluha i dat se u ruke Božje. Mi ljudi puno puta zbog naše ograničenosti, zbog nevjere, zbog nepovjerenja Bogu, teško prepuštamo svoj život u ruke Božje. Teško ili teška srca prihvaćamo Božju volju u našem životu. No sad zamislite jednu situaciju. Da se vi nađete u jednoj teškoj, neizlječivoj, smrtnoj bolesti. I potrebna vam je operacija. I to prilično podhitno. Dođete u bolnicu i liječnik, vrhunski kirurg, koji je već stotine ljudi operirao sa vrlo velikim uspjehom, kaže, vi kao pacijent morate potpisati da se predajete na operaciju, da imate povjerenja u liječničku sposobnost, trebate se predati, trebate se potpisati. Ko od nas se ne bi potpisao, posebno ako je taj liječnik iskusan i dobar? Jer ako imamo, biramo smrt ili operaciju, ili predanje u ruke liječnika, ja vjerujem da bi svako od nas potpisao da ide na operaciju. A sad to prenesimo na duhovni život. Ako želimo spasiti svoj vječni život, ako ne želimo za vječnost biti mrtvi, u vječnosti biti nespašeni, predajmo svoj život, dajmo potpis, imajmo povjerenje u Boga koji je pun znanja, mudrosti i ljubavi i koji nas želi spasiti. S ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu ovu nedjelju cvjetnicu i cijeli sveti tjedan koji je pred nama.